Radni sastanak gradonačelnika, načelnika i župana. Čelnici raspravljali o kapitalnim projektima Zagrebačke županije. Udruga Šapica i općine bez dogovora oko produljenja ugovora. Briga za napuštene životinje prevelik trošak za općine. Kanalizacijski priključak za oko 900 mještana Pušće omogućit će Europska unija. Dobar dan, gledate vijesti televizije Zapad. Župan Stjepan Kožić održao je radni sastanak s načelnicima i gradonačelnicima s područja Zagrebačke županije. Najvažnija odluka sa sastanka razveselit će roditelje. Naime, županija će svim osnovnoškolcima na njenom području subvencionirati 60% ukupne cijene udžbenika. Prije svega, temeljem donošenja proračuna Zagrebačke županije za 2018. godinu i amandmana koji su na toj skupštini usvojeni, a jedan od tih je nabava knjiga za osnovnoškolce i to sve za one koji je osnivač Zagrebačka županija i one koji su osnivači gradovi. Njih je 25.500 i evo danas je dogovoreno da bi išlo na način da će Zagrebačka županija sufinancirati 60% iznosa za nabavu tih udžbenika, ali osnovnog paketa, znači bez radnih bilježnica i svega što još dopunsko slijedi. Činjenica je da osnovno školstvo je obvezno i teško je sad neke općine koje se mogu priuštiti da sufinanciraju udžbenike, a neke ne. I da ipak bi trebalo, onda, ako je država ne preuzme tu odgovornost, da bi trebala županija, pa da bude to nekako uniformno barem za područje naše županije. Jedinice lokalne samouprave nezadovoljne su cijenama koje moraju plaćati za zbrinjavanje životinja s njihovog područja. Udruga Šapica povećala je iznos mjesečnog paušala gotovo trostruko. Načelnici negoduju, a iz udruge govore kako su veliki iznosi opravdani. Muke po nezbrinutim životinjama u okolici Zaprešića. Zbog povećanja iznosa paušala, općine su odbile suradnju s udrugom za zaštitu životinja. Općina Pušća, primjerice, mjesečno bi sada trebala izdvojiti 5.000 kuna za zbrinjavanje pasa sa svog područja. Prezentira se da mi zapravo grabimo nekakav novac. Mi nismo digli nikakve cijene. Ovo su cijene koje mi plaćamo veterinarskoj stanici. Znači, te usluge koje mi njima plaćamo, sad to mora plaćati lokalna samouprava. Njima to stvara problem, naravno. Prošle godine mi smo sufinancirali Šapicu sa 1500 kuna i za svakog pesa smo plaćali 600 kuna i ono sve što treba, da bi sada ove godine dobili da trebamo plaćati 5000 kuna i naravno i sve ono što ide uz tog pesa. Evo imamo jedan primjer iz jedne okolne općine. Za jednoga pesa u dva mjeseca trebalo bi izdvojiti 6.650 kuna. Ja moram napomenuti da toliko se ne izdvaja niti u staračkim domovima za starce koji tamo borave. Novim zakonom o zaštiti životinja i izglasanim krajem prošle godine, jedinice lokalne samouprave dužne su snositi troškove za nezbrinute životinje sa svog područja koje zbrinjava udruga. U povećanju iznosa paušala iz udruge govore nema ništa sporno. Računali smo koliko je naše troškova godišnji. No, to smo izračunali i došli smo preko 1 000 000 kuna godišnji. To je jako puno novce, imamo 6 zaposlenika i to moramo po Ministarstvu poljoprivrede imati, jer na 20 pasa ide jedan zaposlenik. Okay. Onda smo to naravno izračunali koliko koja općina imala pasa u zadnje godine, koliko smo pokupili. I tako su došli do iznosa od 5000 kuna. Većina općina tu je ponudu odbila. Traži se alternativa. Ono, mi smo spremni, barem moja, sad moja nekakva je zaključak u mojoj glavi, idemo vidjeti, idemo neku obitelj naći koja je spremna na našem području prihvatiti od 5 do 10 psa negdje da ih čuva jedno vrijeme, vidjet ćemo na koji način to možemo riješiti, mijenjat ćemo odluku. Ovom dvostrukom problemu ne vidi se kraj. Načelnici tvrde kako je iznos prevelik, a udruga za sada ostaje bez velikih dijela sredstava. Vi
Vijećnici općine Pušća održali su 8. sjednicu općinskog vijeća. Na dnevnom redu našlo se 9 točaka, no najvažnija je bila ona o potpisivanju ugovora o partnerstvu na projektu poboljšanja vodno-komunalne infrastrukture. Ponovno se raspravljalo i o poskupljenju Meštrović prijevoza. Više od 427 milijuna kuna vrijedan je projekt poboljšanja vodoopskrbne i odvodne mreže na području aglomeracije Zaprešić. Ovim vrlo važnim projektom, kojeg Europska unija sufinancira s više od 300 milijuna kuna, na području općine Pušća kanalizacijski priključak dobit će oko 30% mještana. 900 stanovnika ulazi u financiranje iz europskih fondova. To je najnaseljenije mjesto. Međutim, ova mjesta koja nisu naseljena, kao što je Bregovljana, Pušćanska Dubrava, gdje se nalaze na vrhu, mi ćemo to aplicirati na druge fondove. S time da mi imamo već gotove građevinske dozvole, sve pripremljeno, imovinsko pravne odnose riješene, i ako ne bude uspjelo u europskim fondovima, onda ćemo ići kao i plinsku mrežu, sufinancirat će građani. Dobra vijest je da je općina dobila nešto manje od 3 milijuna kuna iz fondova Europske unije za rekonstrukciju Bregovljanske ceste. Tako će ova cesta dobiti sasvim novo ruho. Sutra potpisujemo u agenciji ugovor i ja vjerujem da ćemo odmah krenuti u realizaciju iste. Potrebno je bilo, jer ta je cesta stvarno u lošem stanju i ta cesta ide i sa nogostupom i sa izmjenom vodovodnih cijevi. Znači, u kompletu se sanira ta i novo izgrađena cesta bude. Na sjednici je ponovno bilo govora i o Meštrović prijevozu. Podsjetimo, 1. veljače Meštrović je podigao cijene, što je izazvalo ljutnju i mještana i načelnika općina. Cirkveni je posebno istaknula činjenicu da je učenički pokaz skuplji od radničkog. Firma Meštrović povisila je cijene karte za 100 kuna. Pokaz koji je sada za djecu u srednje škole bio je 577 kuna, sada je 677 kuna 78 lipa, a za radnika je 610 kuna. To nikada nije bilo da bude đački srednjoškolski prijevoz skuplji od radničkog prijevoza. I tu su građani jako revoltirani. Cijene prijevoza su preskupe i nešto će se po tom pitanju morati brzo napraviti. Zaključak je i vijećnika i načelnice. Nesretnoj Zaprešićanki kojoj je jučer izgorio stan pomaže cijela zajednica. Mnogi građani odazvali su se uplatama financijske pomoći, a danas je u pomoć uskočila i Zaprešićka HVIDRA. Nekoliko članova udruge pomoglo je nesretnoj gospođi očistiti stan i dati joj podršku u teškim trenucima. Mi smo došli ovdje negdje oko 10 sati, evo sad upravo radovi su pri kraju i najviše koliko smo mogli mi smo učinili, a sad dalje neke institucije rade svoj, mada i danas su trebali biti neki komunalci i ostali, jel? Parkirali ste se, zna naplatiti, a kad treba nešto urediti, nema nigdje nikoga. Zato se mora platiti. A HVIDRA ovo sve volonterski danas napravila. Što ste točno radili, što je bilo najizazovnije, najteže? Pa najteže trebalo iznesti sve stvari van. Dva kontejnera puna su, čak sad možda neće ni stati u ovaj drugi. Nabavili smo ove vreće, jer bez vreća ne bi mogli, ovo je 9. kat, morali smo tovariti vreće, spuštati dole, znači od frižidera, ormara, kreveta, kade, svega, evo. Sve smo morali demontirati i sve spustiti dole sa 9. kata i pobaciti. I ova topla ljudska priča dovela nas je do kraja današnjih vijesti. Ostanite uz program televizije Zapad jer slijedi nam Marina Zapadna strana, gdje je gost Marko Tolja. Do sutra, lijep pozdrav!